S nama su večeras Predrag Peđa Mišić. I glavni krivac što smo u ovakvom velikom velebnom broju svi ovdje s njim, on s nama, a on je Vilim Karlović. Kažem, naš župnik, ne moraš vrba mene posebno predstavljati, a ja ipak moram reći riječ dvije. S nama jasno i don Ivan Ćotić. Don Ivane, hvala vam lijepo. Samo kratko za uvod, Vilim Karlović, preživio sam Vukovar i Ovčaru. Knjiga o čemu ona govori. Knjiga predstavlja osobno svjedočanstvo najgorih, ali i najboljih ljudskih osobina kako ih samo rat može izjediti. Nevjerojatnih povijesnih događaja iz vremena Domovinskog rata, kao i teških događaja novijeg datuma. A o čemu knjiga, kratko, samo ću par rečenica reći, govori. Govori o herojskoj obrani Vukovara i teškim borbama do posljednjeg dana. Govori o nevjerojatnoj priči o preživljavanju masakra na stratištima Ovčari, Veleprometa, najveći zločine u Domovinskom ratu nad našim narodom. Govori o zatočeništvu u srpskom logoru Srijemska Mitrovica. Govori o svjedočenjima na Beogradskom procesu i suđenju za Ovčaru i da vas ne bi zamarao i tako dalje i tako dalje. S nama večeras je inače iz grada heroja Predrag Peđa Mišić, povjerenik navijača Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk iz grada heroja Vukovar. Peđa, evo samo kratko par rečenica za naš sučidar. Dobro vam večer, dobro večer Splite. Čast mi što sam ovdje večeras, pogotovo mi je čast što sam ovdje na prezentaciji Vilimove knjige. Ja sam prošao logor, pakao srpskih logora, 271 dan. Ovaj čovjek koji ovdje stoji ispred vas prošao je 6. krug, 9. krug pakla, ono što sam ja prošao, ono nije ništa na osnovu onoga što je on prošao. Hvala vam i poslušajte njegovu svjedočanstvo. Prije nego što vas prepustim našem Vilimu, upoznali smo se jednog lijepog datuma, 9. travnja ove godine u nadbiskupskom spiskom sjemeništu uoči obilježavanja i proslave 10. travnja, obilježavanja 9. bojne HOS-a Rafael Vitez Boban. Radio sam s njim kratak intervju i jedno od mojih pitanja je bilo, vidim će to posljedužiti, dragi prijatelju, kao čovjeku, kao velikom navijaču Dinama, pitao sam ga kako se osjećaš u gradu Splitu. A on mi je onako odmah kao je stopa ispalio, rekao, dragi prijatelju, prvi put te u životu vidim, kada dođem u Split, ja se naježim, stojim pred istinskim pravim domoljubima, u srcu nosim Torcidu i svakog navijača Hajduka koji su zajedno u Domovinskom ratu ginuli sa pravim istinskim navijačima Dinama i hvala ti na tom pitanju, a ja kažem hvala ti Vilime što si bio takav i što si ostao i molim vas da ga još jednom toplim, toplim pesto pozdravimo. Vilim Karlović. Vrba prijatelju, hvala ti na ovom uvodu. Iskreno, malo si me iznenadio, a i Peđa me još dodatno iznenadio, jer nisam znao iskreno da čovjek navija za Hajduk. Sad te još više volim. Pa nije mi namjera bila niti tema govoriti sad o Dinamu, Hajduku, Bad Blue Boysima, Torcidi, ali evo, možda Bog je htio da baš uvod bude takav i to je najbolji pokazatelj. S jedne strane je Hajdukovac, s druge strane Dinamovac, rođeni Zagrepčan. Branili su grad heroj, branili su Vukovar. Bio sam kroz cijeli Domovinski rat i u Vukovaru i poslije Vukovara pripadnik 1. gardijske brigade Tigrova. Ta prva brigada, ona je bila zaista jedna brigada u kojoj je bilo ljudi od svakud. I naravno da je bilo jako puno Dalmatinaca i Hajdukovaca. Ginuli smo zajedno, branili smo Hrvatsku. Stariji će se sjećati, a mlađi, evo da ih podsjetim, bilo je jedno vrijeme kad smo i pjevali zajedno, kada je takvo vrijeme bilo, kada je trebalo to jedno snažno jedinstvo, pjesme i bratstva tih dvaju klubova. I što god mi mislili, kakve god emocije radile, činjenica je
da niti ima Hrvatske bez Splita i Dalmacije, niti ima Hrvatske bez Zagreba, bez Slavonije, bez Vukovara. Tako da, evo, pozivam koliko god mogu da u nama uvijek ostane to jedinstvo i zajedništvo, da navijanje, bodrenje, da pače. Naravno, svi tražimo i tu jednu i pravednost u svemu tome što se događa, ne samo kroz hrvatski nogomet, nego i kroz sve ono što se u našoj domovini i državi događa. Možda da ne bude malo pretenciozno, ali evo, volim onako reći, pa ne bi bilo loše da svi oni koji upravljaju ovom domovinom ugledaju se na branitelje. Zašto? Jer oni su zaista ispunili svoju zadaću. Oslobodili su domovinu, pobijedili su u jednom trenutku izuzetno nadmoćnog neprijatelja i predali su je ljudima na upravljanje. Naravno, ne treba sad ulaziti u sve te analize, ali evo, bilo bi pogubno da ispadne na kraju da je jedino crkva i hrvatski branitelj, a kad kažem hrvatski branitelj, za mene je to svako onaj u Hrvatskoj koji je branio svoju domovinu, volio je svoju domovinu, podržavao je, i za mene je hrvatski branitelj kompletan hrvatski narod. I evo, danas ovdje u stvari moram priznati da nisam još imao ovakvu situaciju predstavljanja svoje knjige i svjedočanstva, ali sam oduševljen. Kada kažem Vrba da se u Splitu osjećam dobro, zaista sjedneš pojesti, pogledaš Hajduk, hrvatski grb. Sjedneš popiti Hajduk, hrvatski grb u njemu. Prošećeš kroz neki park, kroz neku ulicu, Hajduk, hrvatski grb u njemu. I ko se ovdje ne bi dobro osjećao? Zaista, ljubav koju vi imate prema Hajduku i prema hrvatskoj domovini, a u Splitu sam sa svojom knjigom negdje 20-ak puta boravio i svjedočio kroz razno razne prigode, od obljetnice, evo bio sam nedavno u travnju na obljetnici HOS-a, bio sam i nekoliko puta po župama ovdje, 2012. godine je svjedočila moja knjiga, ja tada nisam mogao svjedočiti, ali evo, u Splitu sam praktički u zadnjih godinu dana redovito i zaista volim ovaj grad, volim ove ljude i osobito taj jedan žar koji vi imate i prema svom gradu i prema svojoj domovini.